Dakle, stanovi i kompletna državna imovina su očigledno područje koje uopće nije uređeno. Uredba koja je bila na snazi više nije na snazi. Ono što više zabrinjava, to je činjenica da imate ne samo državne dužnosnike, nego isto tako i službenike, a tu mislim na ravnatelje pojedinih uprava koji koriste državne stanove. Po kojoj uredbi, po kojem zakonu oni imaju pravo na korištenje državnih stanova? Oni, znači, to su bivši pomoćnici ministara koji su sada ravnatelji. Oni su službenici. Tako bi svaki stručni suradnik u ministarstvu mogao također imati pravo na državni stan. To je nelegalno i mene čudi zašto se to i dalje provodi na taj način, zašto se to područje ne uredi, kako bi i država uprihodovala nešto, a isto tako da oni koji nemaju pravo, to pravo jednostavno ne smiju koristiti. E sad, pozivanje na pad vlade i tako dalje, to je neka retorika koja je više za opozicijske političare, a predsjednik Milanović je dio vlasti. Tako da malo je čudna ta njegova retorika. Ja bih više voljela kada bi on se posvetio malo demografiji i ovim bitnim pitanjima, kada ne bi davao izjave u stilu ljudi pa se vrate, išli su malo vidjeti svijeta i na neki način se ruga ljudima koji su otišli iz ove države upravo zbog ovakvih stvari gdje se ne poštuje pravna država, zbog korupcije, zbog klijentelizma i naravno iz ekonomskih razloga jer jednostavno ne mogu naći posao tamo gdje žive, a to je upravo ovih 5 slavonskih županija i Sisačko-moslavačka županija koje su uistinu demografski devastirane.